Pozdravljam gospodina Olega Butkovića, potpredsjednika Vlade i ministra mora, prometa i infrastrukture. Gospodina Marina Piletića, ministra rada, mirovinskog sustava. Moji prethodnici su manje više dosta toga rekli o 5C koridoru, ali ja ću joj spomenuti možda kako je to izgledalo pri nekoliko godina kada smo zajedno sa predstavnicima i zastupnici, naravno posebno pozdravljam i predstavnike 3. gardijske brigade, hrvatske branitelje, pozdravljam predstavnike medija, pa sad tek vidim danas ovdje i koliko je dobra odluka bila Vlade Republike Hrvatske još 2017. godine da odustanemo od monetizacije autocesta, da odustanemo od prodaje autocesta. Ministra, predsjednika uprave Hrvatskih autocesta, predsjednika uprave Hrvatskih cesta, saborske zastupnice i zastupnike ovdje i aktualne i nekadašnje, drage hrvatske branitelje kojima još jedan put izražavam veliko poštovanje za sve što su